Novi je virus blokirao ne samo zdravstvene sustave, nego i mnoge pojedince u rutinskoj brizi za zdravlje. Podaci govore kako je tijekom pandemije u Hrvatskoj pala potrošnja baznih citostatika za više od 20%. Smanjeni su i dijagnostika i liječenje, što bi se moglo loše odraziti na smrtnost od raka u narednom razdoblju. Ja sam isto se nadao da će COVID stati vrlo brzo, jer ko bi bio ptica zloslutnica i očekivao da bi to moglo potrajati, evo, gotovo na treću godinu ulazimo, da smo jednostavno preokupirani u 80% slučajeva bavimo se pandemijom, a s druge strane ti događaji postoje, oni se javljaju i naravno da ćemo sada imati po perspektivi za nekih 2 godine i povećani broj ne samo novo oboljelih, ali jednako tako i umrlih, nažalost. Hrvatska je prije pandemije upravo bila u fazi sustavnijeg vođenja borbe protiv karcinoma. Bilo je edukacija i programa s jedne strane, a pokrenut je i registar oboljelih s druge. Nažalost, zadnji službeni podaci o novooboljelima od karcinoma datiraju iz 2019. 2019. godina nije po ničemu bila, dakle, ni zahvaćena ni COVID-om. Dakle, to je zadnja oficijelna godina koju mi imamo objavljenu i registriranu po broju novih slučajeva u Republici Hrvatskoj, pa tako i u našoj županiji, to je 674 naša sugrađana su oboljela od invazivnog raka. To je negdje više otprilike za nekih stotinjak nego što smo imali godinu ranije po službenim podacima, govorim za našu županiju. Nakon toga su uvjetima pandemije privremeno sve aktivnosti proređene, a mnogi su zanemarili rutinu redovitih pregleda, pa i odaziva na nacionalne programe ranog otkrivanja. Aktivno se provode dojka, dakle rano otkrivanje raka dojke, raka debeloga crijeva. Imamo novi nacionalni program koji je tek prije par godina u funkciji, dakle gdje se ide na to da se karcinom pluća, koji je najubojitiji karcinom u našoj populaciji, naročito kod muškaraca, ali sve većim brojem imamo žena koje oboljevaju i umiru od njega. To donosi naravno i kulturološki i sve što naše moderno vrijeme nosi. No osim zanemarenih redovnih pregleda, nakon korona krize među strukom se postavlja i drugo veliko pitanje. Mogu li i kako zadnje 2 godine kontinuiranog stresa i izvanrednog stanja pogodovati razvoju karcinoma? To ovisi o našem habitusu i onome kakvi smo osobnosti. Sjetimo se velikih kriza svjetskih, sjetimo se holokausta, sjetimo se koncentracijskih logora, sjetimo se Domovinskog rata. Neki ljudi će podleći doista pod stresom, da će im se zloćudna bolest jednostavno pojaviti, prije nego li što bi hipotetski imali šansu da su živjeli jednim mirnijim, staloženijim životom, a imate opet onu drugu krajnost gdje u stvari sva ta zla i ti se stresovi ojačaju toliko čovjeka da stvore jedan još uvijek neobjašnjiv fenomen da naprosto sami sebe obrane od velikih zala. Tako da sve će to ostaviti traga, da kako na nama, a velika će biti pomoć ako budemo živjeli u jednom socijalno osviještenom društvu, društvu koje ima razumijevanje za nas, koje bude stvorilo jednostavno pozitivnu jednu klimu u kojemu će vrlo brzo se moći zaboraviti sve ono što su mnogi ljudi stradali. Liječnici u svjetlu svega pozivaju starije građane da se odazovu nacionalnim programima ranog otkrivanja raka, a sve druge da barem jednom godišnje obave sistematski pregled. Inače, iz javnozdravstvenih službi ističu hvale vrijedan podatak kako sve više poslodavaca u Hrvatskoj, s naglaskom i na manje privatnike, za svoje radnike osigurava i plaća sistematske preglede.